Predstavnici sindikata solidarnosti i radnika Gračaničke fabrike obuće Fortuna održali su danas sastanak na kojem je najviše bilo govora o, kako kažu, neradu pravosuđa. Tema preskonferencije je nerad pravosuđa, odnosno loš rad pravosuđa. Mi evo mjesec dana pokušavamo da dođemo do predsjednika suda, Opštinskog suda Tuzla, međutim on nas ne prima. A tolike se kriminalne radnje rade u stečaju da smo mi, evo danas hoćemo da obavijestimo javnost da predsjednik suda podržava stečajne sudije, stečajne upravnike u kršenju ustavnog zakona, znači zakona ustavnog poretka federacije. Također govorilo se o skupštini povjeritelja Fortune koja je održana u februaru ove godine. Održana je prva skupština koja je mogla biti održana prije godinu dana. Zatim mi tražili da se održi u maj mjesecu prošle godine. S tim Milana Delić nije željela da održi tu skupštinu. Posle se izgovarala izgovorima uhapšeni. Oni uhapšeni u julu. Znači, godinu i pol dana stečajna sudnica, stečajni upravnici, advokati, sudski procjenitelji uzimaju iz stečajne mase plate. Nisu htjeli održati skupštinu. Ko što je mogla sad u februaru održati, mogla je održati i tad. Iz sindikata Solidarnosti ističu da neće odustati od svojih zahtjeva sve dok se zakon o stečaju ne uskladi sa ustavnim zakonom. Oboren zakon o stečaju na Ustavnom sudu federaciji i da se niko od sudija i stečajnih upravnika ne pridržava. Čak se isplaćuju novci koji ne bi trebali biti dijeljeni. Mi znamo da su radnici po ovom zakonu Ustavu, koji po zakonu o stečaju koji se treba uskladiti sa ustavnim zakonom, radnici na prvom mjestu, i dok se to ne uskladi ništa se ne smije dijeliti, nikakva stečajna masa se ne smije dijeliti osim onih plata koje je po zakonu za radnike. Ukoliko ih sudija Općinskog suda u Tuzli uskoro ne primi i ukoliko se stečajni upravnik Fortune ne smijeni, iz sindikata Solidarnosti ističu da će ovoga puta svoje zahtjeve iznijeti, a isto tako i prijaviti, kako kažu, nerad nadležnih institucija, Visokom sudskom i tužilačkom vijeću i Uredu visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini.